Ko su? Nemojte, tužioče, jer vam nisam dala riječ. Samo moment. Sudija priprema svjedoka, molim vas. Samo moment, kolege. Sudija postavlja pitanje. Kolege, izvinjavam se. Ja sam, evo to je ovo je priprema svjedoka. Oni kaže zvanom specijalnom tužiocu. Ne tap se, već kažem, nema uopće. Samo moment, samo moment. Advokat je objašnjavao na način na koji on mislio da će sud uvjeriti, odnosno objasniti zašto ovo pita, jer riječu nije bilo jasno. U optužnici se ne pominju hapšenja predstavnika drugih grana vlasti osim izvršne. Tako je, baš zato vas pitam, jer se ne pominje ničije drugo ime, osim ime tadašnjeg premijera da će biti uhapšen. Pa vas zato i pitam, zbog čega je bitno druga lica ako se pominje hapšenje jednoga čovjeka?